da je nebijem, neka bude volja tvoja. Pomolimo se. Po ovoj pričesti, smjero te Gospodine, molim, ti si nam smrću svoga Sina dao da se nadamo životu u koji vjerujemo. Daj da njegovim uskrsnućem stignemo cilju zemaljskog putovanja po Hristu Gospodinu našem. Amen. Poslušajmo župne ove vijesti. Danas je svjetnica nedjelja muke Gospodnje, evo svetu misu je predvodio fra Domagoj Šimić, župni i samostanski vikar u župi i samostanu Poljica, kao i ekonom samostana u Poljici. Ja mu se ovim putem iskreno zahvaljujem. Nastupa veliki tjedan, raspored svetih misa kroz veliki tjedan. U utorak je drugi utorak Svetom Anti, to jest pobožnost 13 utoraka sveta misa Svetom Anti, to jest zavjetna misa u 6.30 na večer ovdje u našoj crkvi. U četvrtak je veliki četvrtak, dan Isusove posljednje večeri. Sveta misa bit će u 7 sati na večer. Petak je veliki petak, dan Isusove smrti. Obredi će biti u 3 sata popodne. U subotu 30.3. je Velika subota. Na Veliku subotu mi ćemo imati ovdje u našoj crkvi blagoslov jela. To je naš stari hrvatski običaj. Pa evo ja svima dobro preporučam, koji god možete doći, donijeti malo hrane i blagosloviti kao što su to učinili vaše bake i djedovi. Blagoslov jela je u 8 sati ujutro ovdje u našoj crkvi u subotu. U 11 sati je ispovijed i blagoslov jela u Batmensbeju, a poslije toga Hrvatski boća klub je pripremio ručak za sve. A u subotu navečer u 8 sati ovdje je misa sa obredima, znači misa Velike subote, to jest vazbenog napitjenja. Želim naglasiti da je na veliki petak obvezatan post i nemrs, pa evo svima toplo preporučam koji se mogu toga pridržati. U nedjelju na sam Uskrs ovdje je sveta misa u 10.30. U ponedjeljak na prvi dan Uskrsa sveta misa u 11 sati u Batmensbeju, ovdje će biti sveta misa u 6.30. Molim vas također da uzmete ove župne listiće koje imate na izlazu iz crkve, kako biste imali detaljan raspored kada je koji događaj. Evo stigo je novi broj svjetla riječi i glasnika Svetog Josipa, pa molim da pretplatnici uzmu svoje brojeve. Želim se zahvaliti Olivi Jukić na grančicama koje su evo darovali za današnji dan. Jedna obavijest iz Veleposlanstva Republike Hrvatske. Evo se vi znate da je Republika Hrvatska na vratima Europske unije i mi kao članica Europske unije moramo poslati svoje izaslanike u Europski parlament. Izbori za Europski parlament održat će se 13. i 14. travnja u našem veleposlanstvu u Kamberi. No prije toga je potrebno svi koji želite izaći na izbore i koji imate